Nije lako vjerovati nekome 100%. Da budete ubijeđeni da vas nikada neće prevariti. I da možete mirno spavati. Jer on voli samo vas. Želi samo vas. I gdje god da se nalazi, jedino ste vi u njegovoj glavi. Stvarno nije lako nekome vjerovati onako do kraja. Ali ako vaš muškarac posjeduje sljedećih 5 stvari, možete biti mirni. Njemu možete vjerovati, jer je stvoren za vas. Prvi znak. Dostupan je uvijek. Nije od onih koji se pojave nakratko. Koji vas malo vole, pa malo ignorišu. Koji igraju toplo-hladno. Muškarac koji je uvijek tu za vas. To je muškarac koji zna šta hoće. A hoće samo tebe. I borit će se dok te ne osvoji. Drugi znak. Niste ga nikada uhvatili u laži. Baš nikada. I uvijek priča bez dlake na jeziku. Ne plaši se reći istinu, bez obzira o čemu se radi. Jer ako vas neko slaže za sitnicu, slagat će vas i za nešto ozbiljnije kad tad. Tako to ide. Malo po malo. Laž po laž. Pa bol u srcu. Ne daj se, dušo mila. Treći znak. Ispunjava svoja obećanja. Ako je rekao da će doći, on dođe. Ako je rekao da će poljubiti, on poljubi. Ako je rekao da je zauvijek, onda će biti zauvijek. Pravi muškarac nikada neće sebi dozvoliti da padne u očima ženi koju voli. Jer to je nešto najjadnije što može napraviti. I što ostavlja trajne posljedice. Četvrti znak. Ne traži izgovore i opravdanja. Lako je naći opravdanje. Smisliti zašto nije mogao. Zašto vas je razočarao. Reći da nije do njega. Ali muškarac koji vas voli nikada to neće uraditi. Umjesto izgovora, on će naći način da vas nasmije. On će se truditi sve dok ne uspije u namjeri da budete dobro. E to je razlika između zaljubljenog muškarca i osobe kojoj nije dovoljno stalo do vas. I peti znak. Voli pričati sa vama o budućnosti. Kada sa nekim planiraš budućnost, to znači da planiraš sa tom osobom sve. Da joj daješ sve. Da hoćeš sa njom sve. I tako se gradi povjerenje. Razgovorom. O stvarima koje dolaze i stvarima koje jedva čekate. I samo takvom muškarcu možeš vjerovati. Koji priča o budućnosti. Koji vas neizmjerno voli u sadašnjosti. I koji vas nije povrijedio u prošlosti. Njemu dajte svoje srce. I sigurno
nećete zažaliti.